Cijene gledateljice, poštovani gledatelji, dragi hrvatski branitelji, lijep pozdrav, poštovanje. Evo nas u 110. izdanju emisije Na prvoj crti obrane jedine domovine Hrvatske. Večeras ćemo pričati o Oluji, o proslavi 21. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja. S nama u studiju večeras čovjek iz Vrgorca, umirovljeni bojnik pobjedničke hrvatske vojske iz naše Splitske udarne 4. gardijske brigade. On je Davor Jović, bojniče, lijep pozdrav, poštovanje. Dobro večer, dobrodošli Na prvu crtu. Hvala vam što ste me pozvali, čast mi je učestovati. Davore, pratite, rekste mi koliko vam god vrijeme dozvoli sve ono što radi naša televizija Jadana, napose kad su emisije o izvještaji o hrvatskim braniteljima. Obavezno pratim prvu crtu kad god stigne. Mislim da sam stalno to većinom pratim. Ocjena vaša? Odlično, korektno. Mislim da Vrba... Jedni ste od rijetkih, hvala i TV Jadranu, televiziji TV Jadran, koja korektno i prati prvu crtu izvještava. Mislim da u samom ste vrhu. Da, hvala vam bojniče. A sad ja predlažem da pogledamo kratak prilog što smo ga snimili ove godine u hrvatskom kraljevskom gradu Kninu. Bilo je dostojanstveno, ponosno i ove godine šetati ulicama grada Knina. Mi smo jasno bili tamo cijeli dan s našom ekipom, pa evo što smo zabilježili. Rijeke hodočasnika od ranih jutarnjih sati slijevali su se u hrvatski kraljevski grad Knin, a orkestar oružanih snaga Budisom je najavljivao dan koji će zlatnim slovima biti upisan u hrvatsku povijest. Branitelji svih krajeva lijepe naše Hercegovine pa i cijeloga svijeta došli su odati počast junacima velebne vojno-redarstvene operacije. To su bili zaista dani ponosa i slave zajedništva, jedinstveni su u ocjeni svi koji su stigli tog dana na proslavu u Knin. Hrvatska danas, 21 godinu poslije, slavi i obilježava svoje oslobađanje, svoju pobjedu, slavi naše zajedništvo, slavi naše jedinstvo. I danas, 21 godinu poslije, ovdje Hrvatska je zajedno. Hrvatski branitelji sa svojim narodom, stradalnici Domovinskog rata, ponosni, okupljeni oko jedinstvenog cilja, kako te ideale koji su nas nosili za vrijeme Domovinskog rata pretočiti u jednu viziju razvoja modernog, bogatog, prosperitetnog društva. Za svakoga od nas koji je došao u Knin i prisjeća se tih veličanstvenih dana, naše pobjede, hrabrosti, umješnosti naših vojnika, prije svega zapovjednika koji su pokazali sve ono što vojnik u to vrijeme treba pokazati, jednu želju za slobodom, jednu želju da živi bolje i u tim veličanstvenim trenucima svakako je sve ono što se sažimalo punih 5 godina tijekom Domovinskog rata izišlo na površinu. Ja vjerujem evo, da svi mi koji smo danas ovdje uživamo u svakom trenutku i rado se prisjećamo tih dana. Nema ljepšeg dana, ovo je 21. obljetnica vojno-redarstvene operacije Oluja koja je kruna svih pobjeda. I naravno da je svaki Hrvat, a naročito ja kao ministar obrane i svi pripadnici oružanih snaga smo izuzetno ponosni na današnji dan i sjećamo se naše veličanstvene i čiste pobjede. Potom su zastavu na Kninskoj tvrđavi podigli pripadnik počasno zaštitne bojne uz nazočnost hrvatskih branitelja te pripadnika gardijskih bojnih hrvatske kopnene vojske nositeljica tradicije tigrova, gromova, kuna, pauka, sokolova, puma i vukova. Svečano se potom preselila na trg dr. Ante Starčevića kod spomenika hrvatske pobjede Oluja 95, gdje je počast poginulih hrvatskih vitezovima odala naša predsjednica sa cijelim državnim vrhom, hrvatskim ministrima i izaslanstvo hrvatskih branitelja, naše županije, grad Knin te brojni drugi. Na početku je nazočno pozdravio ime hrvatskih branitelja umirovljenih pukovnik Ivica Glavota, ratni pripadnik specijalne jedinice policije Bat Split. Izreću svoje mišljenje za koje ne sumnjam da ga dijelim sa svima vama. Slavimo 21. godišnjicu veličanstvene pobjede nad velikosrpskim fašističkim pretenzijama na kraju 20. stoljeća i točka. Kako ćemo slaviti? To je samo naša odluka i niko je nikada neće moći niti smjeti određivati. Svi oni koji ne žele slaviti široko im je bilo bolje. I ako smo bili razoružani 90. Vodstvo pokojnog predsjednika doktora Tuđmana u snažnu želju i vjeru te nemale žrtve izvojevali smo slobodu hrvatskom narodu i svim građanima Republike Hrvatske. Oluja je bila samo najveći hrabri krunni Domovinskog rata. Bili smo počašćeni povijesnom prilikom da smo sudionici stvaranja Republike Hrvatske, za koju su mnogi prije nas patili i ginuli, ali nisu dosanjali svoj san.
Nazočnima se potom u nadahnutom govoru obratila i hrvatska predsjednica, odavši počast na početku prvom hrvatskom predsjedniku, njegovim savjetnicima te svakom poginulom pripadniku Hrvatske oružane sile u Domovinskom ratu. S osobitim poštovanjem i zahvalnošću sjećam se prvog hrvatskog predsjednika i vrhovnika doktora Franje Tuđmana. Načelnika glavnog stožera oružanih snaga Republike Hrvatske, generala Zvonimira Červenka. Ministra obrane Gojka Šuška. I svih poginulih, preminulih, zatočenih, nestalih vojnika i policajaca. Slava svim junacima Oluje! Svetu misu za domovinu u crkvi Gospe Velikog Hrvatskog krsnog zavjeta je služio biskup Jure Bogdan uz koncelebraciju brojnih svećenika. Danas su nam srca puna radosti i zahvale, jer slavimo dan pobjede i dan domovinske zahvalnosti. Danas klikće sav vjerni narod od Vukovara i Aljmaša preko Bistrice, Poreča i Trsata do Dubrovnika i Prevlake, uzdižući molitve Bogu o svojoj majici pomoćnici, blaženoj djevici Mariji. Danas u kraljevskome gradu Kninu srce hrvatsko kuca jače, jer njegove su misli i osjećaji usmjereni prema jednom povijesnom događaju, pobjedi hrvatske vojske koja nas je dovela do slobode i mira. Svečanost je okončena koncertom Pobjeda za heroje, a na stadionu nogometnog kluba Dinara pred više desetaka razlaganih posjetitelja su nastupili brojni izvođači i predvođeni orkestrom Hrvatske ratne mornarice i klapom Sveti Juraj, tamburaškim orkestrom HRT-a, a naravno i nezaobraznim Markom Perkovićem Thompsonom. Organiziran je ovom prigodom i call centar, a sav prihod od gotovo 700.000 kuna ide za obnovu vodotornja u Vukovaru. Evo, Bojniče, kratak prilog. Vidjeli smo samo dio onoga što se događalo taj dan. Bilo je pakleno vruće, no uvijek je lijepo sjetiti se, popet se na Kninsku tvrđavu i dočekati zvonjavu kninskih crkvi, prelet onih migova, pa onih 6 zrakoplova krila Oluje i podizanje našeg stijega kojega je prije 21 godinu tog 6. kolovoza podignuo i poljubio prvi hrvatski predsjednik. Pa lipo se bilo sjetiti tog dana, sjećanja na vjeru, bio sam jako ponosan. Samo se kad se sjetimo kako smo ušli u naš grad Knin, kako smo ga oslobodili, to je ponos i hvala mojim vojnicima, hvala časnicima, dočasnicima i svi koji su učestvovali u stvaranju Hrvatske države i pomogli u oslobađanju grada Knina. Da, Davore, ajmo samo kratko po jedno pitanje. Kako vam se dojmio i kakav je vaš dojam, utisak ostavila naša hrvatska predsjednica onim govorom pored spomenika Oluji? Pa bio je jako korektan govor. Evo, ovim putem se zahvaljivam i našom predsjednici što brine o braniteljima, što uredno vodi Hrvatsku državu. Hvala nju još jednom. Je prije toga govorio je naš umirovljeni pukovnik, pripadnik specijalne policije, jedinice policije Bat Split, Ivica Glavota. Pa Ivica Glavota je uredno govorio i sve podržavan cjelokupan njegov govor. Evo, izdvojio bi tu samo jedan dio njegovog govora koji je rekao da smo mi išli na godišnji odmor, još rat ne bi završio. Ja isto tako kažem, šta bi bilo da smo mi išli na godišnji odmor? I sigurno bi još ratovali ili bi izgubili Hrvatsku državu. Da, upravo k tome jedan podatak koji je zaista frapantan, zastrašujući. Da, 25. lipnja 7. gardijska brigada na Vrletima, na vrhu Dinare, gdje su izgubili 33 svoja suborca. Svake godine helikopterima se penjimo na tu kotu, najveću obilježavanje. Bilo nas je ove godine više od 500. Istovremeno u Hrvatskom saboru na taj dan državnosti skupilo se niti 20
ljudi koji brinu o Hrvatskoj državi, pa ja postavljam pitanje da li oni drže do tog datuma, da li ih to zanima i koliko ih zanimaju hrvatski branitelji. I samo bi se nadodao na ovo sve što je rekao naš glavotar, što ste rekli vi, da je hrvatski vojnik koristio bolovanja, da je koristio godišnji odmor, spajao produžene vikende. Mislim da bi, pa i do danas rat trajao. Pa evo, ja bih samo poručio, koliko oni budu držali do branitelja, toliko će i branitelji držati do njih, a bez branitelja se ništa ne može. Da, sad u vrijeme ove kampanje bliže nam se, nažalost, opet izbori. Opet će Hrvatska potrošiti stotine miliona kuna. Sad će opet svi biti za branitelje, svi će biti za prvog hrvatskog predsjednika. Kad to sve završi, oni idući ponedjeljak, već ništa od toga. Nažalost, brzo svi zaborave svoja obećanja, a branitelji su nisu riješili svoje probleme i mislim da može i biti sramota ako tako nastavi. Da, ajmo mi na ono zbog čega jesmo u emisiji, to je nešto malo o vašem ratnom putu, pa ćemo većinu emisije posvetiti Oluji. Vi ste se kao dragovoljac Domovinskog rata, Davore, uključili u sastavu 4. brigade, ali prije toga u samostalnom vodu 28. lipnja 1991. iz Vrgorca. Tako je, bio sam kao zapovjednik desetine kao u samostalnom vodu, a i kao zapovjednik desetine sam se priključio 4. gardijskom brigadi 1.11.1991. godine. Moja svaka akcija je bila izvanredno promaknuće, jer sam uvijek bum učinio u akciji, bio sam vodio uredno akcije, tako da sam sa ponosom ističem da sam stigao do čina bojnika, jer to je baš akcije su bile povod moga napredovanja. Da, nakon povratka sa tog južnog bojišta, vi se 1. studenog iste godine 1991. priključujete 4. gardijskoj brigadi. Tako je. Tako je. Priključili smo se na Drniškom ratištu i ulazimo u sastav 4. bojne 4. gardijske brigade. Da, na tom Drniškom bojištu nije bilo ni malo lako i osobno sam bio nasuprot vas, bio je ni manje ni više nego Ratko Mladić. Tako je, tu smo ga, mi smo tu na repetitoru bili na Moseću i njegov je plan bio prisjećanje Hrvatske države u više dijelova, tako da on ne mogući logističku potporu Hrvatske vojske. Sigurno da u tomu smo ga spriječili. Takvo prisjećanje bilo i na Šibenskom mostu i kod Karlovca, znači i na Drniškom ratištu isto tako da prisjeća. A i samoga, znači, Mostara prema Metkoviću. Znači, praktično kad prisjeća u više djelo... Hrvatsku, pa je lakše koje ne možemo svoj plan ostvariti. Vi ste, Davore, u nekoliko navrata, čini mi se, dva puta ranjavani, no, rekli smo u uvodu, kao što je rekao glavota, nije bilo vremena za bolovanja, za godišnje odmore. Gotovo nezaliječeni hrvatski vojnici vraćaju se u stroj. Pa ja sam prvi put ranjen 3.7.1992. godine kad se osvaja Golubov kamen. Mi smo u predjelu Kokotove glave, znači livom stranom od Golubova kamena. Tu me zoljom pogodio neprijatelj i samo su mi oči bile zdrave. Čim sam uspio obući čizme na krvave noge, odmah sam se vratio u postrojbu, išao dalje, znači osvojiti Bobovišta i dalje prema Trebinju. Drugi put sam bio ranjen u akciji Maslenica 22.1.1993. godine. Isto tako sam nakon 3-4 dana, čim sam malo prizdravio, utekao na svoju ruku, izašao iz bolnice i priključio se mojim ljudima. Išao dalje u rat. Da, već ste spomenuli, Davore, Maslenicu, to je bila prva napadajna akcija Združenog hrvatskog korpusa. Tad se napadalo neprijatelja iz kopna, iz zraka, iz mora. Je li ta Maslenica bila prekretnica, kažu svi da je, u oslobađanju Hrvatske? Je li vam tad bilo najteže?
Pa bilo je najteže, mi smo, moja satnija, ja sam tada vodio satniju, moja satnija išla u pravcu Gradine, znači Gradina nje je bila najjače utvrđenje, bili su betonski bunkeri i borili smo se za Gradinu od 6 do 11 i po, znači od 6 ujutro do 11 i po i kad smo oslobodili Gradinu, onda smo išli dalje do Paljuva i tada sam i sam bio ranjen. Da, kažu svi sudionici Maslenice da su prvi put vidjeli neprijatelje kako bježi. Pa, jako su, inače, nisu neki jaki borci dok imaju jako topništvo i dok vide da su nadmoćniji, tu more se s njima reći da će ostati, ali čim ostanu malo u deficitu. Deficitu, odmah je to bižanija i nema to. Da, 5. studenog 93. vaš danas i dobar prijatelj i vaš sumještanin, naš general bojnik Damir Krstićević vas šalje u časničku školu na Črnomercu. Tako je, išao sam u časničku školu na Črnomerac, vraćam se 5.5. na 94. godine. Vraćam se i priuzimam satniju u prvom bojnom s kojom isto tako dalje idem i osvajam Troglav na Dinari, najveći vrh Troglav i sve što je pridame, zadaće koje su postavljene pridame. Da, pričate o Troglavu, zima 94. Bližimo se Oluji, centralnom dijelu naše emisije. Ajmo malo, Davore, vidjeti, čuti od vas kakve su bile pripreme za Oluju, vaše osobno. Znamo da ste bili čovjek u kondiciji, bili ste najbolji hrvatski vojnik, o tom ćemo malo kasnije, bili ste u odličnoj fizičkoj kondiciji. Kako ste tekle pripreme za Oluju? Što je bila vaša zadaća u Oluji? Pa Oluja nije samo Oluja 5.8. Oluja, već traje puno duže. Znači Oluju, mi smo pripreme za Oluju i zima 94. Znači, naši tenkovi su izvedeni na 1800 metara nadmorske visine. Praktično, kad smo mi tenkove izveli na Dinaru, Knin je bio pitanje dana bilo... U polu okruženju. Jako je, pitanje dana bilo kad će Knin past. Jer niko nije vjerovao da ćemo mi tenkove izvest na 1800 metara nadmorske visine na Dinaru. Kad se put probija i tenkovi izašli gori, znači bila je zima teška, veliki je snijeg bija i stvarno ljudi su nadljudski naporima to izdržali. Trebalo je stvoriti preduvjete da bi se opstalo na Dinari, ali praktički Knin je već bio na dometu našeg topništva i bilo je pitanje samo dana. Kad će Knin past? Što je to imao hrvatski vojnik, nije neprijatelj, kad je mogao, sami ste rekli, na minus 10, 15, 20 mjesecima biti i na Dinari, a da ne kažem naše specijalne policije na Velebitu? Pa ima je jednu u sebi jedan motiv da oslobodi Hrvatsku od neprijatelja. To nas je sve vodilo, domoljublje prema hrvatskom državi i nije bilo koliko ću puta bi ranjen, šta ću sve propatit kad ću slobodi hrvatsku državu. Da, i onda dolazimo do tog početka 4. kolovoza. Točno, konkretno, vi ste zapovjedali, ako se ne varam, satnijom, u kojem ste pravcu vi napadali i koji je bio smjer vašeg napada? Pa evo, mi smo krenuli iz Crvenu zemlju. Ja sam tada... Samo da kažem, jedan moj barjak u Rancu je 1991. godine, znači kad sam krenio u rat, ja sam spremio barjak koji, znači ako živ dođe do Knina, da ga izvisi na Kninsku tvrđavu.
Kad smo krenuli prema Kninu, cijelo zapovjedništvo se potpisalo na taj barjak hrvatski i ja sam krenio ispred ljudi niz crvenu zemlju. Desnom stranom je krenula 4. gardijska brigada, a livom stranom je krenula 7. gardijska brigada prema Kninu. Mi smo imali obuhvatno Golubić, znači iz skladišta municije i kompletno Golubić obuhvatno i onda smo ušli u Knin. 7. gardijska brigada je išla lijevom stranom i isto tako je ušla u Knin od vojarne Andrija Matijaš, tako da smo se sastali na Kuli. Davore, sam osjećaj, 4 godine hrvatski vojnik gleda u neprijatelja. Rekli bismo da smo do Maslenice igrali u svom kaznenom prostoru, rećemo to sportskim žargonom, u našem šesnaestercu, a onda iz dana u dan, iz mjeseca u mjesec, iz minute u minutu vratimo se opet na sport. Hrvatski vojnik napreduje, ide prema naprijed i onda ulazi u kazneni prostor neprijatelja. Penjanje samo na Kninsku tvrđavu. Kad kažu političari da ste imali privilegiju, pa mislim, ako se šale, stvarno je bila privilegija tad na Kninskoj tvrđavi. A to je doživljaj koji su naši prijeci mnogi želili. Mi znamo da možemo biti ponosni što nas je zapalo da oslobodimo i stvorimo Hrvatsku državu. Mnogi su prije nas to željeli, ali nisu uspjeli. Evo, nama mora biti ponos, pa i da smo poginuli isto tako. Da, ima neko ko bi pisao nešto i o nama. Davore, spomenuli smo malo prije onu vašu zastavu. Je li još imate tu zastavu? Je, još je zastava u mene i mi ćemo je vidjeti. Svi su potpisi na njoj. Čuvate je ljubomorno. Čuvan je dalje i kad se moji sinovi budu želili, ona će biti ta koja će biti na prednjemu vozilu. Kakav je bio osjećaj tad doći na tvrđavu i vidjeti i državni vrh? Došao je dr. Franjo Tuđman sa svim ratnim zapovjednicima. Ta scena, ta slika? Pa predivno je, to je osjećaj, to se ne može opisati. Kad dr. Franjo Tuđman ljubi hrvatsku zastavu i kad se diže na stijeg, to je nešto predivno. Ajmo još da ne zaboravim vas pitati, Davore, mnogi ne žele o tom pričati, ponašanje hrvatskih vojnika prema tad u tom trenutku zatočenim neprijateljskim vojnicima koji su do prije par minuta imali još vruće užarene cijevi, pucali su na vas, oni su branili svoje, Hrvatska, kako oni misle, Hrvatska je htjela uzeti svoje. Kakav je to bio osjećaj je ponašanje hrvatskog vojnika naspram neprijatelja? Pa joj, ja to ovako ću opisati. Mi kad smo ušli u Knin, a taka i zapovjed bila od strane načelnika, u stvari zapovjednika zbornog područja Ante Gotovine, znači generala Ante Gotovine. Znači, civile smo morali kupiti i diliti njih hranu i piće i voditi po zaštitu UNPROFOR-a u vojarnu koja se sad zove Andrija Matijaš Pauk. Iako smo znali da unutra u vojarni pod njihovom zaštitom ima i srpski vojnika koji se nisu uspjeli izvući, mi smo, znači, nismo inzistirali da se ti vojnici predaju, nego smo ih ostavili pod zaštitom UNPROFOR-a, a i civile sve pokupili smo i s traktorima dovodili pod zaštitu da im se ne bi nešto dogodilo. Napominjem da smo prije toga dilili i hranu i piće tim civilima, i a da vam ne govorim kako smo se ponašali prema zarobljenicima, pa njihov zapovjednik satnije koji je bio prije malo došao iz škole iz Beograda, jedan dugokosi momak, to može potvrditi. Znate li ime možda njegovo? Ne znam mu ime, ali onako ovo bude ikada sluša i gleda, on će sigurno to potvrditi. Ja sam mu da isti pit, pečeno smo pekli i on je s nama na pečenom ubija i korektno smo se prema zarobljenicima ponašali i nema to.
Da, s druge strane, Hrvatska je često napadana, pa se pokušava čak proturiti i ta teza da su hrvatske oružane snage goloruke civile gazili tenkovima. Jeste li vi bili svjedoci ko je to radio i kako je to? Pa evo, ja mogu samo posvjedočiti dalje kad se prema Srbu išlo. Znači, nalazili smo traktore pune izbjeglica koji su s tenkovima pregaženi. Ne samo jedan, nego više traktora, jer je što su činili? Oni su čak i svoje stare tenkove ostavljali, a u nove pritakali gorivo, jer su ostali bili bez goriva. I onda su iz traktore zaustavljali, istočinjeni gorivo u tenkove, a njih bi prigazili sa, jer bi se ovi bunili svak biži. I tako da smo nalazili, ne znam točan broj, ali puno smo traktora sa izbjeglicama našli pregaženi sa tenkovima njihovim. Bojniče, vi ste, moramo to reći, 1997. godine osvojili ste vojno natjecanje prvi do Knina, prvi do Slobode. Tada ste postali najbolji vojnik Oružanih snaga Republike Hrvatske. Tako je, to je bilo prvi do Knina, prvi do Slobode, 76 km sa 35 kila tereta na sebi sa puškom i sa preprekama svim koje smo imali. Ja sam to savladao za 8 sati i 17 minuta i prvi se uspio na tvrđavu Knin i tu sam dobio i prsten od doktora Franje Tuđmana. Zlatni prsten koji sa ponosom sad držim u mene u vitrini. Da, tako je i postao sam najbolji vojnik svih oružanih snaga Republike Hrvatske. 97. godine. Jasno, kažem, nije vam bilo teško u navodne znakove. Prije rata ste trenirali borilačke vještine i dva puta ste čak, da ljudi znaju i to, bili prvak bivše države u full kontaktu i to koncem 87. godine. Postali ste zapovjednik vojarne poslije rata u Kuparima i ostali ste do 2001. godine. Ajmo malo o vašim sportskim uspjesima, kako je to izgledalo? Pa evo, 84. godine sam postao prvak Jugoslavije do 84 kila u full kontaktu, a 89. godine sam bio prvak svih šampiona Jugoslavije do 84 kila. Sad vodim kickboxing klub Sveti Jure Vrgorac, koji imaju jako dobre rezultate i na evropskom razini i na svjetskom razini. Tako da... U kondiciji ste non stop. U kondiciji sam još i dobro sam. Da, postavio sam dio i pitanja, nemojmo zaboraviti. Vi ste bili zapovjednik vojarne Kupari do 2001. godine. Kako je to tad izgledalo? Rata više nema, a ipak mora se profesionalno vojiti. Da, trebalo se okreni znači obnavljanju vojarne. Nije ni vanjska rasvjeta radila, nije... Ljudi su lomili noge u kanalima večer kad bi išli. Ja sam odmah se prihvatio posla i sredio sam vanjsku rasvjetu i mnoge stvari sam u vojarni sredio. Eto, nažalost, to je saostalo. Da li će od toga nešto, hoće li se obnoviti i kako će to biti? Opet stvar na političarima. Tako, tako. Ima jedan podatak, otprilike glasi ovako, za vrijeme tih 4-5 dana koliko je trajala akcija, operacija Oluja, hrvatski vojnik je u prosjeku sa punom ratnom opremom prepješačio, pregazio između 50 i 60 km, a smršavio je između 8 i 9 kg. Pa to je neminovno da tako bude, ne samo to, nego je kada sa takvom opremom ideš sa tolikim teretom, onda ne samo to da ćeš smršavi 8-9 kilograma, nego i svi nokti na nogama otpadnu. I to je napor ogrom. Da, bile su ekstremne vrućine. Tih dana u Kninu je bilo pakleno blizu 40 stupnjeva, a pričali smo prije par mjeseci u zimi 94 bilo je minus 10, minus 15, pa to je razlika gotovo između 40 i 50 stupnjeva. Da, to je, kažem, jedino možete voditi motiv, znači, domoljublja i za oslobađanja Hrvatske države, inače ne bi to niko izdržao.
Tada nas je vodilo to domoljublje, bojniče, zajedništvo, jedinstvo, sloga. Prvi hrvatski predsjednik je uspio sve to staviti, rekli bismo, sve te rogove nepomirene u istu vreću. Disali smo kao jedan. Vidim često emotivne one zagrljaje, čestitanja, rukovanja pripadnika svih oružanih snaga kad smo u Kninu, kad smo u Vukovaru. Zašto to nije ni blizu danas tako, Davore? Pa mislim da bi se naši političari to trebali zapitati i ne smije to zaboraviti nikada, koje smo mi napore tada podnili, koje smo žrtve podnili. Znači, ako smo mi tada mogli, oni isto danas to moraju i izvesti državu da nema nezaposleni i da mi imamo stvarno uvjete da dobro se živi u ovom državi. Bogata smo država, ali evo, to je samo na našim političarima. Da, danas vratili ste se svom normalnom životu. Ako se ne varam, živite u dugim njivama zajedno sa svojom obitelji, a jedan sin vam krenuje vašim stopama i on je, ako se ne varam, na Črnomercu. Tako je, moj Jure prvu godinu završio vojne fakulteta vođenja i upravljanja. Drago mi je da je krenio mojim stopama. Evo, ja bi to ovako rekao, čija će dica ići i brani Hrvatsku državu ako neće naša? Da. Davore, na samo smo kraju emisije, još dvije minute. Što reći, evo, poslije takvog vašeg osebujnog ratnog puta i dirljivog i dojmljivog, kako da gledate danas, dijelom se već i odgovorili na odnos prema hrvatskim braniteljima? Pa mislim da još to nije ni blizu koliko treba se rješavati problemi branitelja. Mislim da političari tu moraju stvarno sve glave zajedno staviti da bi naši branitelji bili osigurani i da bi stvarno ono što su zaslužili da imaju i da njihove obitelji mogu normalno živjeti. Da, evo, blizu će, rekli smo već, samo što nisu ponovo izbori. Sad će opet biti, pod navodne znakovima, lov, hajka na hrvatske branitelje. Opet će se potezati za ruka, tražit će se glas više. Što poručuju, kakvu poruku hrvatski branitelji danas šalju svim onima koji će ubrzo doći opet na čelo države? Pa mislim da branitelji moraju pokazati svoj karakter i da političari znaju, ako ne budu ispunili zahtjeve branitelja, da neće sigurno. Znači, branitelji moraju biti udruženi i nije nas malo. Naši glasovi sigurno se moraju čuti i odlučivati mnogo čemu. Da, evo, imali smo donedavno Šteta, dva sjajna čovjeka na resornom ministarstvu. Imali smo našeg Tomu Medveda, ministra branitelja, zamjenika Ivana Vukića Nipera. Evo, nažalost, preustrojom ili recimo to tako miješanjem tih karata, oni više nisu tu, još su samo tehnički ministri. Koja je poruka novom ministru hrvatskih branitelja? Što hrvatski branitelj traži, kako kažu današnji političari? Pa mora se odmah sastati sa braniteljima i vidi njihove probleme i bez toga neće ići. Znači, mora vidi koji su problemi branitelja, odmah se postaviti da rešava probleme branitelja i da bude uz branitelja. Da, imamo nažalost više od 3000 suicida i to nešto posebno govori kakav je bio odnos svih vlasti, rećemo to tako, nakon 2000 godine prema hrvatskim braniteljima. Zadnja minuta emisije, bojniče, što reći za kraj, osjećaj ovdje u studiju televizije Jadran? Pa nije čudo, branitelji su stvarno zapostavljeni, mnogi nisu ništa riješili. Evo, ja i kažem sada ovim putem našim političarima, ma ko bija i ko dobija izbore, morate paziti na branitelje i njihovi se problemi moraju rješavati. Za kraj, osjećaj. Pa evo, hvala. Hvala vam. Hvala televiziji TV Jadran. Mislim da ste jako korektni
i da ste vi jedni od jedini u stvari koji pratite prvu crtu i koji pratite branitelje korektno izvještavate. Hvala vam što ste bili gost prve crte. Hvala vam što ste me pozvali. Evo, cijene gledatelje, poštovani prijatelji, hrvatski branitelji, obitelji poginulih hrvatskih branitelja, nestalih. Što reći za kraj, ovo je bilo 110. izdanje emisije na prvoj crti obrane jedine domovine Hrvatske. Pričali smo sa našim umirovljenim bojnikom Davorom Jovićom iz 4. gardijske brigade pobjedničke Hrvatske vojske. Pozdrav svima vama u domovinskoj iseljenoj Hrvatskoj, braniteljima u Hercegovini, diljem svijeta, svi koji nas pratite. Hvala vam na potpori. Opet ću završiti sa onom našom rečenicom prvog hrvatskog predsjednika, uvijek i sve za Hrvatsku, a našu jedinu i vječnu Hrvatsku nikome ni za što. To je bilo sve od nas za ovaj put. Pozdrav svima, a na kraju posebno pozdrav vama, dragi hrvatski branitelji, ma gdje god bili.